U 11. kolu Vojvođanske fudbalske lige grupa Jug na gradskom stadionu u Šidu odigran je susret između domaće ekipe Radničkog i gostujuće ekipe Hajduka iz Divoša. Utakmica završena rezultatom 0:0 bez postignutih golova, a evo šta nam je nakon susreta izjavio Marko Nikolić iz domaće ekipe. Pre svega želeo bih da čestitam mojoj ekipi na velikom osvojenom bodu, jer dosta njih nas je otpisalo, prežalilo nas za ovu utakmicu, da nemamo šta da tražimo. Nas smo se borili, zaslužili smo taj bod. Ekipi Hajduka iz Divoša čestitam na odličnoj igri, da su pobedili bilo bi zasluženo. Želim sve najbolje u nastavku takmičenja i mojoj ekipi da pobedimo sljedeću utakmicu u Novoj Pazaru. Da li je bilo šanse i danas da se dođe do pobede? Pa realno nije bilo, bod je kao da smo 3 uzeli i čestitam ekipi stvarno na odličnoj borbi i želim nam svu sreću sad u Novoj Pazovi da se vratimo sa 3 boda u Šid. Utakmica Vojvođanske lige grupa Jug ovdje na gradskom stadionu u Šidu, domaća ekipa Radničko, gostujući Hajduk iz Divoša, rezultat 0:0. Čuli smo šta nam je rekao predstavnik igrač domaće ekipe Radničkog, ali nažalost od gostiju niko nije bio voljan i raspoložen da izađe pred našu kameru.